To pokazuje da ipak postoji interes za ovu tematiku kao što je obrazovanje odraslih. Naime, često puta slušamo sintagmu o potrebi cjeloživotnog učenja i ovaj projekt je u principu na tragu toga da smo se mi kao učilište uključili u nešto što se zove cjeloživotno učenje. Prema tome, iako omogućavamo osobama koje su sada sa za zapošljavanje rekrutirane ili od strane poslodavaca da se opismene informatički, jer danas je naprosto nezamislivo djelovati u društvu u stvari ako niste informatički pismeni. Meni je drago što je učilište Ludwigsteel uključilo taj projekt i to iz dva razloga. Prvo što ćemo 80 osoba na području Ludwiga osposobiti, dakle, informatički. To je prva stvar, a druga stvar, gledam to iz korisnosti razvoja kapaciteta svoje ustanove koje sam na čelu, da možemo biti danas, sutra i nekim drugim projektima i da naravno koristimo što je moguće više sredstava iz predpristupnih fondova. Do sad nemamo nikakvih loših iskustava sa polaznicima, a s obzirom da smo mi krenuli nešto malo kasnije, dvije grupe su još uvijek, tako reći, u procesu. Dvije grupe već čekaju, pa onda ćemo mi do tih 80 doći negdje tamo do listopada, kada će i taj projekt službeno završiti. Eto, samo toliko, hvala.